Što želim poručiti ljudima koji mi kažu da ne izgledam autistično? Prvo ih pitam kako to izgleda autizam. Ja znam kako izgleda autizam. Autizam izgleda, se vidi u detaljima. Vidi se u pokretima, u nečijoj kosi, nečijoj odjeći, nečijoj šminki, nečijem zanimanju. Ali to je sve toliko različito i toliko može biti sitnih detalja u svemu, da je uopće glupo ljudima koji ne proživljavaju autizam pričati kako autizam izgleda. Jednostavno kažem, autizam je spektar. Kad ste upoznali jednog autista, upoznali ste samo jednog. Svaka osoba je drugačija, kao na kraju krajeva i osobe koje nemaju autizam, isto je svaka drugačija. Ljudi bi nas silom htjeli staviti u neku ladicu kojom bi nas mogli prepoznati, ali spektar se zapravo ne može prepoznati. Osim ako ga proživljava. Teško je starim ljudima i naročito ljudima koji imaju djecu, autističnu djecu sa mentalnim poteškoćama, intelektualnim poteškoćama. Jako je teško objasniti ili dati do znanja da mi postojimo. Da postoje ljudi koji imaju autizam, ali nemaju mentalne poteškoće. Dapače, mogu biti iznimno inteligentni. Ponekad mi se to čini jako nezahvalno i nekad sam jako netaktična u tom objašnjavanju i onda se pokajem i zapravo mačka me sad dekoncentrira. Jako je teško dati poveznicu. Jako je teško dati poveznicu, naročito roditelju autističnog djeteta koji ne može komunicirati. Jako je teško reći takvom roditelju, slušajte, ja sam autistična. Otprilike znam kako je vašem djetetu i često bi voljela reći, ako želite, mogu vam možda približiti njegov unutarnji svijet. Kako reći roditelju da možda ti bolje poznaš njegovo dijete nego recimo doktori. S time da naravno niko ne želim ja liječiti njihovo dijete, niti se njihovo dijete može izliječiti ili nešto, ali recimo zašto radi neke stvari koje radi. Zašto je frustrirano. Tako nekakve sitnice koje neki roditelji možda ne razumiju i vjerojatno su isfrustrirani zbog toga i oni i dijete i situacija bude jako teška. I nekako imam osjećaj da sam dijagnozom dobila nekakvu priliku da pomognem drugima. I to mi se sviđa zato što volim pomagati drugima.
Moja maska je tu zbog vas. Moje autistične značajke su maskirane jer ih vi ne razumijete i zbog kojih sam ismijavana i odbačena. Ja možda imam kapacitete za sakriti svoj autizam, ali to ne znači da ga nema. Samo ga vi ne vidite jer niste stručnjak. Masa ljudi u sebi ima nešto što nije vidljivo na van, ali to ne znači da to ne postoji. Voljela bi im poručiti da to nije način zaprimiti vijest o tuđoj dijagnozi. Onak dosta je umanjuje naše iskustvo i ne pomaže uopće. Voljela bih da imaju na umu da autistična osoba se nije najvjerojatnije sprdnula jednog jutra i rekla ja danas želim biti autistična, nego su iza toga godine i godine samo promatranja, istraživanja, pogotovo autističnog dubinskog istraživanja, preispitivanja od onog, sigurno nisam, do onog, Isuse Bože, ja ovo sve imam. Znači, to je borba prije same dijagnoze i reći nekome da si autističan je zapravo dosta ranjivo samo po sebi, s obzirom na društvo u kojem živimo, i kad ti se netko povjeri da je autističan, nemoj izigrati to povjerenje. Samo budi tu i budi znatiželjna. Pitaj o tome. Pitaj kako si došla do toga. Što si primijetila kod sebe. Mogu li napraviti nešto da ti bude lakše. Da se osjećaš sigurnije sa mnom.